Lijepi pozdrav, dragi gledateljice i gledatelji, 29.11. nije 1980 i neka, nego je 2022. godina. Temperatura je neugodno, ugodnih 1 stupanj. Led je spreman, klizalište je spremno, trećeg se otvara za nekoliko dana. Ona lijepa naša sojenica u parku je isto izolirana, dole je stavljena guma, okolo je stavljena cerada da manje puše vjetar. Biće lijep advent, a naravno sutra grad Otočac neće imati vode. Da, dobro ste čuli, dobili smo obavijest iz komunalca koja kaže: zbog radova na zamjeni dotrajalih vodovodnih fazona i armatura na vodoopskrbi Umac u sklopu projekta sanacije gubitka na vodoopskrbnom sustavu. Dana 30.11. srijeda, znači sutra od 6 sati do 20.00, odnosno do završetka radova, bez vode će biti cijelo područje grada Otočca, te naselje Kompolje, Hrvatsko polje, Brlog, Švica, Podum, a naselje Kuterevo imat će privremene prekide u poslijepodnevnim satima. Eto, znači sutra nemamo vode od ujutro od 6 sati. Pripremite se, napunite banje, boce, punite bunare i eto, što da vam kažem, morate se spremiti, to je tako kako je, riješit će oni to u danu, a šta drugo da vam rečem nego ko ujutro. I naravno potrošači se mole da osiguraju dovoljno zalihe vode, a u slučaju dodatnih potreba omogućeno je besplatno točenje vode na industrijskoj zoni u prostoru bivšeg autokampa. Eto, znači sutra svi gore na besplatnu vodu. A mi idemo na džir po gradu još, da bacimo. Malo zagrijemo automobil na radnu temperaturu. Tada. Da, da, jebiš mi glavac, idemo lijevo, idemo lijevo. E, na današnji dan, kad smo bili klinci, znao je pas snijeg. I to ozbiljni pravi snijeg. I znao je biti do 4. mjeseca, a danas ga možemo samo sanjati. Lijepi pozdrav!